Kak smo? Bog živjeli, Bog dečki. Smo dobro? Bog daj, mladi momci. Bog živjeli, o Bog dečki. Kak smo? O, prijatelji. Dobro. Bog daj, pa lijepo. Što sam čekala? Da se živo vidimo blizu. Više mjesta ima. A Bože, evo tu ćemo, evo tu smo. Evo ga. Kolega. Bili smo prije 2 mjeseca s da se sjećate na Rovinju. Kava sa mlijekom i obična voda. Kako mlijeko? Mlijeko kako imaš, od krave. Imamo planečan negazirano. Kao gradonačelnik u Marašu. Ja sam zagorski zet. Prema tome, pamet u glavu. Ja vas još jedan pozdravljam i želim vam dobrodošlicu u radnom. A vi kažete da je ništa nikak. Pa to se tako kaže.